Dio grada koji najviše volimo. Tim u koji uvijek vjerujemo. Strast koju osjećamo. Trenuci koje vječno pamtimo. Navijači zbog kojih postojimo. Klub za koji živimo. Svi putevi vode na Koševo. 30. kolo BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine. Fudbalski klub Sarajevo. Fudbalski klub Sloboda. Subota, 30. maj u 17 sati. Podržimo voljeni klub do još jedne prvenstvene pobjede i osvajane titule prvaka Bosne i Hercegovine. Za sve bordo i bijele članove fudbalskog kluba Sarajevo, gratis ulaz na tribinu po želji.